A kako rasteretiti vratnu kralježnicu? U ovom videu ću ti pokazati kako dekomprimirati vratnu kralježnicu kod kuće bez opreme na jednostavan i učinkovit način. I pazi, ovo je jedan od onih slučajeva gdje bi svi trebali znati ove vježbe, ali posebno oni koji imaju herniju diska ili artrozu vratne kralježnice. I najbolje od svega, vidjet ćeš da ne moraš biti mršav, mlad ili imati veliku fleksibilnost da bi radio ove vježbe i poboljšao stanje vrata. Ovaj tip je lud. I počet ćemo tako što ćemo kombinirati nekoliko vježbi odjednom. To je zato što je nemoguće dekomprimirati kralježnicu, stvoriti prostor za diskove, za zglobove, bez da pokrenemo ove mišiće ovdje sa strane, u sternokleidomastoidu i rebrima. To je ta napetost koja pritišće vrat, koja stiska kralježnicu i vuče glavu prema naprijed. Dakle, vježba koju ćemo raditi uklonit će te napetosti od dna do vrha i istovremeno dekomprimirati kralježnicu. Sjest ćeš na stolicu s cijelom kralježnicom oslonjenom, od dna do vrha. Sljedeći korak je ispreplesti prste i staviti ih iza vrata. Obrati pažnju jer vidim da mnogi ljudi stavljaju ruke iza glave. Ide iza vrata. Sljedeći korak, pomakni laktove prema naprijed, po mogućnosti ispod brade. Nema potrebe dodirivati. Nije potrebno s laktovima, samo da osjetiš ruke kako grle vrat. U tom položaju, s kralježnicom oslonjenom, leći ćeš unatrag, usmjeravajući laktove prema stropu. Želim da imaš osjećaj stezanja, onaj ugodan osjećaj rastezanja, nije bol. U tom položaju, činjenica da su ruke oko vrata već rasterećuje kralježnicu. A da bismo radili na toj napetosti, posebno ćemo se potruditi dok izdišemo. Hajde, evo ovako. Kad izdišemo, prsa se spuštaju i istežemo tu napetost. Ostaćemo ovdje 30 sekundi, polako i pažljivo izdišući, bez žurbe. Nakon 30 sekundi, polako se vratite, opustite se i lagano se pomičite kako biste osjetili opuštenost, osjetili da je vratna kralježnica opuštenija, s više prostora za diskove i zglobove. Sada je puno bolje. A za još bolje rezultate postoji brza vježba koja poboljšava držanje vrata. A kada poboljšamo držanje vrata, spriječavamo da se ta napetost vrati. Vrati se. Dakle, stani uspravno. Opusti ramena. Pusti ramena da padnu dalje od ušiju. Ispruži laktove i podigni palčeve. Polako, bez podizanja ramena, usmjeri palčeve unatrag koliko god možeš. Ideja ovdje je približiti, spojiti lopatice s traga. Evo. Tako je, zadrži taj položaj kao da se protežeš i pokušaj se opustiti. Nemoj pustiti ruke da se vrate i pokušaj se opustiti. Udahni polako, pazeći da izdah traje duže. S vremenom ćeš vidjeti da ti treba manje truda da zadržiš taj položaj. Možeš disati lakše. Gotovo kao da se tijelo navikava na taj položaj. Ostani ovdje 30 sekundi i kad se vratiš, već osjećaš da ti je rame bolje postavljeno, vrat lakši i izgledaš puno elegantnije. Tako je ispalo još bolje. Ovu sekvencu ćeš raditi barem jednom dnevno, ali možeš je raditi kad god ti zatreba, jer kao što si vidio, ublažava bol i opušta tu napetost u vratu. Sljedeći korak je ojačati mišiće koji podupiru vratnu kralježnicu kao da su mreža. Pokazujem kako započeti to jačanje kod kuće u ovom videu ovdje. Samo klikni ovdje na ekranu. A za tebe koji si gledao do sada imam poklon. Ovdje je video cijelog ovog niza, bez rezova, da možeš pustiti i raditi zajedno sa mnom cijelu sekvencu. Ako sam ti uspio pomoći ovim videom, već znaš, zahvali mi tako što ćeš podijeliti ovaj video s nekim kome je potreban. To je sve što tražim. Ovdje ću završiti, veliki pozdrav i do sljedećeg puta.